Dobar dan iz Washingtona. Dobrodošli u emisiju Glasa Amerike News Flash. Ja sam Žorž Crmarić. Pregled vijesti započinjemo novim informacijama vezanim za neuspjeli teroristički napad na američki putnički zrakoplov. Predsjednik Barack Obama izjavio je da će Sjedinjene države učiniti sve što je u njihovoj moći kako bi pronašle i kaznile odgovorne za neuspješni bombaški napad na američki putnički zrakoplov. Govoreći o incidentu u kojem je jedan 20-godišnji Nigerijac u petak pokušao detonirati eksploziv u zrakoplovu Northwest Airlinesa na letu od Amsterdama do Detroita, američki je predsjednik rekao da je naložio preispitivanje sigurnosnih procedura te popisa ljudi za koje se vjeruje da bi mogli biti povezani s teroristima. On je obećao da će Sjedinjene države uporabiti sve elemente državne sile kako bi se onemogućilo, razoružalo i porazilo ekstremiste u Afganistanu, Pakistanu, Jemenu, Somaliji i drugdje koji bi htjeli napasti Sjedinjene države. Odgovornost za spriječeni napad preuzela je skupina pod nazivom Al-Qaida na arapskom poluotoku. U izjavi postavljenoj na internetu navodi se da je napad trebao biti osveta za američku podršku u operacijama protiv te organizacije u Jemenu. Neuspjeli bombaški napad na američki zrakoplov oživio je debatu o skupim visokotehnološkim skenerima u zračnim lukama. Za razliku od detektora metala, skeneri daju prikaz čitavog tijela high frequency radio waves or low-level X-rays to create an image of your whole. Zbog njihove skupoće i mogućeg narušavanja privatnosti putnika, u Sjedinjenim se državama koristi svega nekoliko ovakvih skenera. Iranski dužnosnici oštro odbacuju međunarodne kritike zbog krvavog gušenja prosvjeda u Teheranu. Predsjednik Barack Obama priključio se međunarodnoj zajednici u osudi nasilne i nepravedne represije građana Irana. On je pozvao Iran da poštuje prava svojih građana te da pusti na slobodu one koji su nepravedno pritvoreni. Predsjedatelj Iranskog parlamenta Ali Larijani danas je rekao da se predsjednik Obama osramotio time što je hvalio iransku oporbu. Želite lijep i besplatan kalendar? Javite se na kalendari@glasamerike.com. Amerikanci su ovog Božića trošili nešto više nego prošlo. Mastercard tvrdi da je kupnja njegovim kreditnim karticama u studenom i prosincu narasla za oko 3,6% u usporedbi s prošlom božićnom sezonom šopinga, kada je bio zabilježen pad od više od 2%. Dobar rezultat ove godine utoliko je značajniji što je neposredno pred Božić u istočnom dijelu Amerike bilo izrazito loše vrijeme. Analitičarka maloprodaje Lori Walsh kaže da je razmjerno veće trošenje posljedica izdašnih rasprodaja, pogotovo kad je u pitanju elektronika. Najnoviji tipovi televizora koštaju sada oko $750, što je za 20% manje nego prošlog Božića. Ove godine, vjerojatno i zbog lošeg vremena, kupovina na internetu zabilježila rast od oko 15%. Prema procjenama američke udruge proizvođača slatkiša, zdravi sastojci i kombiniranje čokolade s drugim okusima vodeći su trendovi za dolazeću godinu. Evo što o tome kaže Susan Smith iz Nacionalne udruge proizvođača slatkiša. Čokolada i kakao više nisu samo samostalne slastice, nego se sve više nalaze u raznim drugim jelima, koja mogu biti i glavna jela ili predjela. Na nedavnom strukovnom skupu u Washingtonu predstavljen je ručak inspiriran kakaom i čokoladom, kojem je središte biftek mariniran u kakao, soji i ružmarinu. Tu je i tradicionalni meksički specijalitet pileći mole. On spaja čistu čokoladu s lukom, češnjakom, rajčicama, piletinom i drugim sastojcima. No za one kojima kombiniranje čokolade i piletine ili čokolade i čipotle papričica ne predstavlja baš idealnu kombinaciju, još uvijek ostaje stara dobra čokolada. Stručnjaci kažu da će ona uvijek biti popularna. I time smo došli do kraja emisije News Flash. Budite s nama ponovno sutra u isto vrijeme.